Mnogi su zbog pandemije koronavirusa ostali bez posla. Ipak postoje i oni koji su se na pokretanje vlastitog biznisa odlučili upravo u ovo vrijeme. Jedna od njih je i Fatima Jusić iz Srebrenika, koja je u vrijeme pandemije odlučila svoj hobi pretvoriti u unosan posao. Fatima je jedina na području Srebrenika koja pravi krofne za sve prigode i za svačiji ukus. Ideja se rodila sasvim spontano u razgovoru sa mužem Selvisom. Nabavila je sve potrebne sastojke i krenula sa pripremanjem. Mi smo je odlučili posjetiti u njenom porodičnom domu i saznati na koji način to Fatima priprema svoje krofnice. Pa na krofne na ovu ideju došla sam nekako spontano. Zapratila sam neku djevojku na Instagramu koja je već dugo godina u ovome i nekako su mi bile slatke, lijepe sve. I tako predlažim mužu da započnem ja to raditi. Naravno, složio je se. I eto, tu sam sad gdje jesam. Šta imamo to sve u radionici ovdje? Od čega imamo krofne? Imamo raznovrsne krofne, imamo punjene sa kremom, imamo marmeladu, imamo glazuru od čokolade. Bijela čokolada, eto to je. Razne ukrasi, čokoladice, bombonice, to je to. I to se sve prodaje, jel tako, putem društvenih mreža? Jeste tako. Ko najčešće onako traži te krofnice, ko su te mušterije, ko su kupci? Pa ima i razni, najviše imamo dječicu, imamo i odrasli isto koji svakodnevno uzimaju, oduševljeni su stvarno svi s ovim krofnicama. Prvi kupci, pa ima i bilo i ne od svakle, znate. Dosta je bilo iz Lukavca, Živinice, čak su jedna otišla iz Austriju, spakovala sam i eto to. Iako je nedavno počela sa radom, njene krofne su već pronašle put do ljubitelja ovih slastica i u inostranstvu. Krofne sa željenim okusom u Fatiminoj radionici se prodaju po komad, a do sadašnjeg izgleda bilo je potrebno dosta truda i rada jer se, kako kaže Fatima, znalo desiti i da neke krofne ne ispadnu onako kako je očekivala. Bilo im je dosta koje su propaštene, koje su propale, nisu uspjele. Podrška, stvarno imala sam podršku i od prijatelja, od komšija, rodbine. Ne mogu se žaliti, svi su bili uz mene tu i motrili me i kao da mogu to uspjeti. Eto, tu sam gdje jesam danas. Kakvi su bili ti prvi komentari kupaca? Pa bili su zadovoljni. Mada sam ja rekla svaki put kad predam narudžbu, normalno da primam i kritike i pohvale i sve živo. Većinom bile uvijek. Jeste li imali pretpostavke kada ste tek krenuli sa ovim, kako će to izgledati onako u budućnosti, kako će to sve? Jesam, naravno, imala sam, nekako sam kad sam mislim, mišala sam kakve bi mogla raditi krofne, da li da radim manje i veće, kako bi izgledale, nekako sebi zamislite tu čaroliju od krofne, to je to. I kakav je recept evo za krofne, kako to je? Zahtjevno, smjesa ide standard jaja, brašno, kvasac, mlijeko, ulje. Imam ja neke arome svoje koje stavljam, koje daju poseban miris ovim krofnama i ukus. Zakuham i odstoje kad nadođu razvije. Potrebno je još jedno 20 minuta da one odstoje i onda pečem. Posle punim i onda glazura, imat ćete priliku vidjeti kako pravim glazuru, kako ukrasujem to. Kako izgleda jedan tvoj dan onako? Sada imaš u ovom periodu, evo, hladnije mi te narudžbe, je li onako jesi zatrpana narudžbama, kako to sada izgleda? Pa sada kako je hladnije vrijeme došlo, haman kako narod je više kući i više narudžbe se ima, pa i stignem sve nekako da se uskladim i kućanskim poslovima i da stignem i za narudžbe, kupce, tu sam raspoložena sam za sve, ko što kažu. Ovo je za Fatimu i prvi hobija i posao, kojim, kako kaže naša sagovornica, može kvalitetno provesti slobodno vrijeme, a istovremeno ostvariti i određenu zaradu. Ovo mi je prvi hobi i neki kao posao, eto, u životu. Pa može li se onako od ovog posla nekako i zaraditi i obogatiti? Pa dobro, ne može se baš obogatiti kućni budžet, ali se može zaraditi nešto ostane viška para, neka zarada tvoje pare, ko što kažu, i tu je, eto, možda. A da li planiraš možda neki biznis od ovoga napraviti još veći, nešto, ne, proširiti ili možda otvoriti vlastitu slastičarnicu gdje ćeš nuditi krofne? Ne znam, nisam još razmišljala o tome, baš mada
da proširim još ovaj te krofne, možda neke nove poslastice da uvedem s vremenom, a pa ćemo vidjeti. Tek sam na početku, 2,5 mjeseca je kako ovo radim, pa vidjet ćemo eto s vremenom da li će ići kako će. A evo kada su u pitanju te zahtjevnije narudžbe, kada je više narudžbe u pitanju, da li ti neko pomaže u tome? Niko, sama se stižim. Jes da se pretrpam, budem preumorna, gledam uvijek da ispoštujem kupca. Zastavim sa strane, ja uzmem nekog prikoreda i vjerujte da je narodu drago, narod se vraća opet da kupi, kako si ga ispoštovao, drago mu bude. Eto, to je to. A malo prije spomenu smo da se krofne kupi. Koja im je onako cijena i kako se to sve kreće? Pa sve zavisi. Imamo punjenje s Nutellom, su dvije marke. Sa običnim Eurocremom su marka i po. Imamo šuplje ove sa samom glazurom, one su marka 25 po komadu. Imamo mini 0,80, one su po komadu. Njih radimo obično ovako za rođen dane, ako je kako slavlje i to tako. I jeste li do sad učestvovali sa svojim krofnicama negdje na nekom rođen danu slavlju? Jesam, bilo je narudžbi za rođen. Slavlja, stvarno bilo je baš dosta narudžbi. Evo što vam je onako glavna motivacija za rad, za napredovanje? Što vas pokreće u biti? Pa nekako, eto, taj moj rad od kuće, neki svoj prihod. Nekako sam, kako se kaže, spojila sam ugodno sa korisnim. To je to, jedino to. Iako sve priprema sama, podrška od muža i sina ne manjka. Naravno, što god ovaj ne ispane lijepo, nije oblik lijep, mužu se da on proba i naravno nije se žalio, pojede sve. A i sin, jel tako? I sad, sin, ovaj, i on isto, on volio ne manje da mu pravim isto i on to obožaje. Mi smo naveli sad malo prije koji imamo tu krofnica, da li se planira neki novi ukus, nešto, neki novi oblik, izgled, tako? Oblik, ne znam, to stajimo s tim okruglim, ali ovaj, mislila sam isto da uvedem naranđa i tako, to ima nešto dosta ponude. Kod nas je jako teško naći te glazure, moramo preko iz Sarajeva čak i naručujem, pa tako mislila sam sad neki novi da uvedem, mada traže većinom čokoladne, narod voli čokoladne. S obzirom da je ove godine pandemija evo zahvatila i zapravo obilježila cijelu godinu, jel se može reći ovako da je ovo neki posao koji je počeo u vrijeme pandemije? Pa jeste, tačno, u vrijeme pandemije je baš nekako i krenuo. Se više sjedlo kod kuće i razmišljalo se šta ćemo, kako ćemo i tako smo eto došli na ideju da krenemo s tim krofnama. Pored novih glazura koje Fatima ima u planu, u narednom periodu povodom sinovog rođendana planirala je počastiti cijeli sinov razred svojim finim krofnicama. I baš sam skoro imala jednu narudžbu gdje je majka naručila za kćerku u školu te male krofnice, djeca su bila stvarno oduševljena, pa tako mislim da će i za mog isto kad bude rođendan, da će se djeca baš oduševiti. Neku edukaciju vezanu evo za pripremanje poslastica? Pa nisam još o tome razmišljala. Nisam, možda s vremenom, mada mislim da mi ne treba. Mislim, može ono svaki put sve bolje i bolje, ili nešto da se... Aj, tu je to kako. Svima koji su ostali bez posla u vrijeme pandemije, možda neka poruka, neka motivacija? Pa eto, uvijek se može naći neki posao ako se želi u kući. Eto, ja sam krenula krofnicama baš u vrijeme te pandemije i lijepo mi ide, zadovoljna sam, uvijek se može, ako se hoće neki posao, ostvariti od kuće i za svoj neki kućni budžet, ko što kažu. I da ne zaboravimo, gdje sve krofnice? Ima moj privatni profil Fatima Jusić, imam isto također stranicu Krofne by Fatima. Dok nam polako, ali sigurno dolaze hladniji dani, vrijeme provedeno u toplom domu možemo uljepšati sa Fatiminim predivnim krofnicama različitih okusa, koje, vjerujemo, nikoga neće ostaviti ravnodušnim.